jutro, poštovani gledatelji. Gledate rubriku Imam problem. Evo, ono što smo malo prije Ognjen Jelena i ja pokušali natuknuti, to će biti današnja tema. Mnogi istaknuti glazbenici, sportaši, osobe iz javnog života, da ne govorimo o braniteljima, nakon svog života su zanemarivani i nekako kao društvo ne odajemo im dovoljno ni pozornosti, ni priznanja za ono što su učinili za svoje gradove i pogotovo za cijelu državu. Serđo Blažić-Đoser je takva jedna ikona rock scene u bivšoj državi, a zapravo u Hrvatskoj, o kojoj će biti riječi najviše u ovoj emisiji, pa ćemo započeti jednim razgovorom koji sa glazbenikom Petrom Čurićem je obavio kolega Branko Bjelčić. Serđo Blažić-Đoser bio je jedna od najvećih rock legendi sa ovih prostora, poznati pjevač i Atomskog skloništa. Ove godine navršilo se 30 godina od njegove smrti, međutim ta obljetnica nije nigdje obilježena. Što vi kao pulski glazbenik mislite o tome? Nevjerojatno je u biti da je Serđo Blažić-Đoser kao jedan od najvećih rockera svih vremena s ovih prostora i čovjek Puležan koji je praktički zaslužan uz Atomsko sklonište što je Pula brendiran kao rockerski grad, da se ne spominje da ne živi s Pulom, da je nakon 28 godina čekanja dobio jednu poljanu, evo to se zove poljana Serđa Blažića-Đosera, a više liči na dio travnjaka, prometna cesta, dvorište u stambenu zgradu. Mislim, treba imati gojzerice ili neke čizme da se popet gore se uslikat zato što ćete skršiti nogu. Za koju malo tko zna. A druga stvar je, mi Puležani ne znamo za to. Evo, vi niste znali, ja nisam znao prije 2 tjedna kad me to zanimalo, tražio sam na GPS-u, nema Google mape, ne postoje sa poljanom Serđe Blažića-Đosera. Znači, kako će onda ljudi iz ostatka Hrvatske, fanovi i obožavatelji iz ostatka Južne Europe i svijeta doći ovdje i slaviti tog čovjeka. Tako da, apsolutno, jedan manjak respekta općenito. Mislim, nevjerojatno, Atomsko sklonište je navodno slavilo 40 godina, trebalo slaviti 40 godina karijere prije 2 godine. To isto nikoga ne zanima. Čini mi se da titulaši, kako ih je nazvao dobro u pjesmi, titulaši u gradu Puli, u vlasti grada Pule, jednostavno ne tretiraju te zaslužne građane. Nema ih tako puno, znate. Mislim, zašto se sramiti nekakvog spomenika Serđu Blažiću-Đoseru? Zašto se sramiti, evo, niti memorijala više nema, godinama ga nema, a iza mene vidite prostor koji je bio rodna kuća, jer je srušena rodna kuća Serđa Blažića-Đosera, sada je nekakva pekarnica, svaka čast pekarnici, a ako idete dole u podrumu pekarnice, skriveno kod nekih ovako malo iškrabanih fotelja ćete naći 3 zlatne ploče kao uspomena na Atomsko sklonište. To je donirao Tifa. Sarajlija čak je to donirao, a ne Puležani. Ja mislim da to nije dobar odnos Puležana prema zaslužnim građanima ovoga grada i mislim da to nije krivica ljudi koji žive u Puli, već vlasti u Puli. Oni bi trebali jednostavno imati više ljudskog dostojanstva prema velikim Puležanima, a Serđo Blažić-Đoser je jedan od najvećih. Što predlažete, na koji način bi bilo najprikladnije obilježiti život i djelo Serđa Blažića-Đosera? Koja bi bila najprikladnija lokacija za neki spomenik, ulicu ili park? Ja mislim da je to dobro pitanje. Međutim, u kontekstu tih silnih razgovora o Drugu Titu, Zagrebu, lokacijama, spomenika, cesta, ja mislim da to nije presudno. Ono što je bitno je jedan respekt, jedno poštovanje prema čovjeku i treće, mislim, pa gledajte, mislim, Sisak, Petrinja, koliko gradova bi voljeli imati takvu osobu da se rodio i umro u istom gradu, u Puli kod nas, to je Serđo Blažić-Đoser. Zašto mi ne bi napravili muzej hrvatskog rock'n'rolla u gradu Puli? Tih muzeja ne može biti 100, može biti samo jedan, bit će jedan u Hrvatskoj, bit će u Puli i imat ćemo ljude iz čitave Hrvatske, iz čitavoga svijeta koji će dolaziti cijele godine, 365 dana u godini, posjećivati ovaj kulturno-turistički program. Ja mislim da bi to bila prava stvar. Međutim, ovo što vidimo, poljana Serđa Blažića-Đosera koja nije na Google mapama, nije na Google kartama, ne može se doći do nje. Neki dan pitam tu na benzinskoj, čovjek nije znao, koji je 10 metara odalje nije znao da je to ovdje. To je ispod svih standarda. Hvala na razgovoru.
Vidjeli smo kako se Pula odnosi prema svojim velikanima jer osim Josera ni Mate Parlov, najbolji hrvatski sportaš svih vremena, još uvijek nije dobio spomenik u svome gradu. Slično je i u nekim drugim sredinama. Stoga se postavlja pitanje, zaslužili naši istaknuti bivši sportaši, glazbenici, kulturnjaci ili osobe iz javnog života trg, spomenik, ulicu ili park u svome gradu? Dragi kolega, ja vjerujem da se